nema velike tu pameti. Odjedanput je nestalo slike. Znači, samo odjedanput nema slike, samo ovako jedan trag kao obrnuto slovo C, jel? Svjetla. I sad naravno napravio sam odmah grešku, kao da ne bi uznemiravao svoju dragu, svoju životnu partnericu. Ma rekao, ma proći će to, jel? I onda sam čekao i fakat ovako su se počele kao dvije okrugle, ko da gledate kroz dno čaše, dvije okrugle slikice su se počele ovako približavati. Onda sam vidio da je vrag odnio šalu, pa sam izašao van i rekao što mi se dogodilo i sva sreća da je Melanie odmah nazvala hitnu. Hitna je bila u blizini i odmah nisu mi više dali da jedan pomak napravim. I tako, znači, to je bila sreća u nesreći, da je hitna bila u blizini i da sam ipak na vrijeme prijavio to što mi se dogodilo. Nisam uzeo niti jedan dan bolovanja, jer sam vidio da to uživljavanje u lik bolesnika je opasno. Za mene, opet govorim osobno. I shvatio sam da mi kontakt sa studentima, kontakt sa profesijom, kontakt sa realnošću najviše pomaže da korigiram sebe i svoje ponašanje koje je bilo krivo. Organizam funkcionira na vrlo jednostavnim principima. U isto vrijeme doručak, u isto vrijeme ručak, u isto vrijeme večera, u isto vrijeme ići leći i tada on normalno reagira na naše životne zahtjeve. I ježim se od toga da bi išao drugom čovjeku govoriti što on treba činiti. To postoje službe koje to rade službeno. Jer da sam pametan, sam bi sebi pomogao, sam bi sebe izliječio. Ne bi sebe doveo do toga do čega sam se doveo. Zato ne volim pametovat drugima, niti biti pametan za druge. I na kraju, da budem do kraja realan, i hvala moždanom udaru. Jer da nije bilo tog negativnog događaja, pretpostavka je da je moglo sve to zajedno završiti i drugčije.